temeljem ovih događaja koji se dešavaju u našim istarskim domovima zdravlja, dakle jedna od ključnih ustanova u području zdravstva Istarske županije. I u samom startu želim reći da sustav funkcionira, dakle neovisno o ovim turbulencijama koje su se dogodile, građani mogu biti sigurni u pitanju dakle, primarne zdravstvene zaštite u našim istarskim domovima zdravlja i kao što sam jučer izjavio nakon informacija koje sam dakle, dobio na samoj nakon konferenciji za novinare, a s kojim nisam bio dakle, upoznat, naložio sam hitnu internu ad hoc reviziju naše službe za reviziju kako bi vidjeli i utvrdili ukoliko je bilo kakvih nepravilnosti u smislu poslovanja javne ustanove i u smislu dakle, trošenja javnih novaca, da se to naprosto istraži i ukoliko postoji dakle, odgovornost da odgovorne osobe za to odgovaraju. Danas sam održao dakle, radni sastanak sa našom nadležnom pročelnicom, gospođom Antić i ravnateljem Istarskih domova zdravlja, gospodinom Gunićem, i mogu vas izvijestiti da on više neće obnašati tu dužnost, jer je tako osobno odlučio. Dakle, ono što mogu kao župan reći, da mu se doista zahvaljujem na svemu što zadnjih godinu dana poduzeo kako bi poboljšao rad same ustanove i reći ću da mi je žao što je odlučio na isto mjesto ravnatelja, jer mislim da se doista trudio uvesti pozitivne promjene i u samoj ustanovi, dakle, osigurati bolje uvjete rada. Nemo zaboraviti da su nam građani na prvom mjestu, zdravlje nam je sigurno najbitnije, no nemojmo zaboraviti da u toj ustanovi dakle, radi 580 djelatnika koji skrbe o našim građanima i da ta ustanova dakle, godišnje raspolaže sa proračunom od 27 milijuna eura. Dakle, jedan vrlo, vrlo bitan segment zdravstva i same istarske županije. Zdravstvo je problem ne samo u Istri, zdravstvo je problem u cijeloj Hrvatskoj. Znamo da imamo deficit zdravstvenih kadrova, ali upravo zato u proračunu Istarske županije za 2024. godinu najveća povećanja stavki su upravo u sektoru zdravstva. Svaki nalaz interne revizije ide prema Ministarstvu financija i ide prema nadležnim tijelima. Ukoliko se dakle utvrde nepravilnosti, onda će to neke druge institucije koje su za to nadležne morati postupati.